Nakon nešto dužeg vremena odbornici Gradske skupštine ponovo će u klupe 13. novembra, a glavna tema biće budžet grada Bijeljine. Gradski budžet je do sada imao nekoliko korekcija, tako da se na ovoj sjednici očekuju burna reagovanja, posebno opozicionih stranaka. U narednom periodu u svakom slučaju akcena će biti na nacrtu budžeta za 2015. godinu i bit će izvršenje budžeta za protekli 9 mjeseci. Naravno, tu će se naći brojne informacije o socijalnoj kategoriji stanovništva, o isporuci toplotne energije, tu su izmjene regulacijnih planova industrijskih zona, tako i mnoga druga pitanja koje tište građane Semberije, ali sigurno najviše pažnje će sigurno biti usmjereno na nacrt budžeta za 2015. godinu, pa evo imamo priliku, bit će i javna rasprava i mogućnost građana da kažu svoje mišljenje, pa ćemo vidjeti. Opozicija je do sada imala velikih primjedbi na rad gradske skupštinske većine, tako da će se za ovo zasjedanje posebna pažnja posvetiti trošenju sredstava iz gradskog budžeta. Savez socijaldemokrata u Bijeljini uvijek je iznosio svoje realne primjedbe i činjenice koje je uvijek javno apelovao i na sjednicama javno iznosio. E sad pitanje, naravno, mi smo opoziciona partija koja ukazujemo na greške i propuste, pitanje je koliko će one biti ispoštovane. Sjednica gradskog parlamenta bit će održana u četvrtak 13. novembra sa početkom u 10 časova u prostorijama Centra za kulturu Bijeljina.